dolaskom eura došlo je do zaokruživanja cijena i to je potaknulo građane da traže što je moguće jeftinije opcije kako bi si kupili svakodnevne namirnice i proizvode. No na sreću, da ne morate prelaziti kroz kataloge različitih trgovina, pojavila se jedna vrlo korisna, besplatna mobilna aplikacija koja prikazuje cijene za namirnice u više od 20 trgovačkih lanaca u Hrvatskoj. Zove se Košarica i idemo je zajedno isprobati. Čim otvorite aplikaciju, odmah će vam se ponuditi izdvojene ponude, međutim u ovoj aplikaciji možete pregledavati što god vam srce želi. I to kroz nekoliko kategorija možete pregledavati u takozvanoj sve kategorije koje će prikazivati sve jedanput, ali u posebnim sekcijama kao što su meso, delikatesa, mliječni proizvodi, jaja, tjestenina i brojne druge. No evo, ajdemo vidjeti kakva je situacija sa ribom i plodovima mora. Čim kliknete tu aplikaciju, vi ćete različite proizvode te kategorije, od recimo konzerviranih ribica, do pašteta, do dagnji, a i recimo do većih riba kao što je brancin. I kao što vidimo ovdje, brancin košta 7,43 € u Kauflandu. Međutim, je li to najjeftiniji brancin koji se trenutno može naći? Idemo pogledati, tako da ćemo u traži artikl upisati brancin. I još nismo niti napisali do kraja, već nam se daju rezultati i ispostavlja se da je ovaj puta Kaufland doista bio najjeftinija opcija sa svojih 7,43 €, ali možete također kupiti brancin i u Sparu za 8,62 €. A osim što aplikacija prikazuje cijene u, kako smo rekli, više od 20 trgovačkih lanaca u Hrvatskoj, također je korisna i kao kalkulator. Odnosno super brzi preračun tečaja kune u eure. Pa evo možemo vidjeti, ako nas zanima recimo koliko je 64 kune, odmah možemo dodati da je to 8,49 €. A imamo također i opciju da se promijeni i da možemo gledati koliko bi neki iznos u eurima iznosio u kunama.